Nakon premijere u Plavu, zatim u Gusinju, u nedjelju večer u Centru za kulturu u Rožajama održana je projekcija dokumentarnog filma Bošnjaci, genocid u kontinuitetu autora Avde Huseinovića. Kako su autori i producenti najavili, ovo je neispričana video priča o kontinuiranom višestoljetnom genocidu nad Bošnjacima na području cijele Bosne, Sandžaka i općenito Balkana. Premijera i projekcije filma u sandžačkim gradovima organizirana je pod pokroviteljstvom BANA Bošnjačko-američke nacionalne asocijacije iz Njujorka. Da je vladalo veliko interesovanje za ovim dokumentarnim filmom, dokaz je i puna sala Doma kulture u Rožajama. Prije same projekcije dokumentarnog filma obratio se autor Avdo Huseinović, koji je istakao da je na ovom projektu rađeno 3,5 godine. Na filmu su prikazana 3 stoljeća terora, 3 stoljeća genocida u kontinuitetu nad Bošnjacima na području Sandžaka, Bosne i Hercegovine i cijelog Balkana. Genocid je riječ koja izaziva grozotu kada se izgovori. Ima naroda koji nikada nisu doživjeli genocid, hvala Bogu što nisu, ali ima i onih koji su doživjeli 1 ili 2, a mi Bošnjaci preživjeli smo 11 genocida. Nakon svih istraživanja i saznanja do kojih smo došli, često se pitam kako smo kao narod uopće opstali, istakao je autor filma. Inicijatori ovog projekta su Bošnjaci, potomci žrtava genocida iz Plava i Gusinja koji žive u Njujorku, pa im se autor zahvaljuje što su, kako kaže, zaslužni da se uvijek sjećamo onoga što smo preživjeli. Nakon što su prisutni odgledali film koji je jake poruke ostavio na sve njih, skupu se kratko obratio vršilac dužnosti muftije sandžačkog Hafiz Abdurrahman Efendija Kujević, ističući pritom da su muslimani uvijek na dobitku i kada žive i kada su u iskušenjima i kada umiru, ali da su svima njima vjera, život, zemlja, porod i ostale blagodati date na emanet i čuvanje. Glavni štit za naš narod su institucije koje će voditi narod pravim putem prema sigurnoj budućnosti. Najodgovorniji sloj društva u jednom narodu je elita, posebna elita među ulemanskim i političkim krugovima, stoga moramo imati ulemu u islamskoj zajednici koja će se ugledati na Rejsul ulemu Džemaludina Efendiju Čauševića, koji nije htio da bude sluga režima, a naši političari trebaju imati postojanost i dosljednost interesima svoga naroda, bez obzira na cijenu koju će platiti, završava Hafiz Abdurrahman Efendija Kujević. Na kraju je proučena dova za duše šehida.